bio neki mali postolarski šegrt. Sakupljaj dobra djela i otvaraj srca. Ups, stani čovjek. Gumiš čizmice. Čestitam, pronašao si Gitu i papigu. Ko radi, ne boji se gladi. Kruće, kruće. Odlično, odlično. Šegrt, Mlatić, Ivane, Prlić, Mažuranić. Igra života. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.